Evo nas na rijeci Ugar, ovdje je Laganica, ja se spremamo, pa ćemo preko Koričana uz rijeku Ilomšku. Aj, lijepi dio vožnje do Gornjih Koričana, sad ćemo stijen, Koričanski stijen, pote kanjon Ugra i gore na vrh. Ja kažem ti, ja vidi ko, ovo je pravca koji pošao mi pravca tamo Mio i to Liza. Evo Koričanske stijene i vrh 1177, najviši vrh Koričanske stijena, dalje ispod Kanjon Ugra i tamo i to Liza. Koričanske stijene. Evo nas na Koričansku platovu. I ovamo, evo idemo mi na najviši vrh Koričanske stijena, 1177. Platova prekrasna. Evo nas na vrhu. I tamo zgrade što se napravilo u Vitovaru. Evo ovdje dole. Vidi dole. Hođa je, znaju da je hođa. Ajde da imamo. Jači, saj šote, aj šote. Jesi, zvesno. Skrećemo ovdje na Gornjim Koričanima. Na Gornjim Koričanima. Tamo je Lisina, sam bio nedavno. I dole, Donji Koričan. Tamo je Ilomska. Gornji Koričani, gore, crkva. Crkva, Gornjim Koričanima. Uštenog groblja u Gornjim Koričanima. Mi ćemo ovom putem okolo pa na vodopad Pljačkovac koji je odmah ovdje ispod. Evo je Pljačkovac, tu je vodopad. Još malo lijevo pada. Da, Lačka kuća. Lačka kuća. Pljačkovac, malo vode, izlazimo ovdje na ovu livadu, pogled je prekrasan, vodopad se čuje, vidimo šta se vidi ovdje, aha, evo ga, evo vodopada, ali je evo vodopada, ali malo vode, uvi dole ambisa. Ambisa.
Evo me iznad vodopada. Sad ovdje spotok Pljačkovac, obrnuti prošli put, idemo naći izlog Ilomske rijeke. Došli smo do Vrela, ovdje ima izvor. To je to lijepo. Gori se neka dava, ovdje pastiri. Krasno makadam za vozit. Sad idemo preko prevoja, u sliv Ilomske. Kisik na 120%. Evo sad se spuštamo u kanjon Ilomske. Sad će biti nizbrdo sve. Sada ćemo nastaviti, a ovdje gore malo kaže da je tu izvor Ilomske. Ovdje je taj izvor. Izvor Ilomske, nešto sve zaraslo. To je to, ali sve je presušilo. Izvor Ilomske. Evo dan iz Ilomsku rijeku, koje baš nema. Evo, presušilo se. Naćemo i nju. Malo je preprekica. Sve šumari prokopali. Put. Da se ne izlazi šuma. A dole se ne čuje. Ilomsko. Presušilo. Put vodljiv. Travnat, ali dobro je. Evo je Vorka. Nismo ovdje planirali, ali vidjet ćemo. Evo je Vorak. Nismo ovdje planirali. Lutanje po bespućima Vlašća. Vraćamo se s Javorka, dole prema izvoru Ilomske, pa opet penjačina. Koričanske stijene. Lijepo. Prekrasna oaza. Uz vodu. Te ribica. Idemo mi sada do vodopada Ilomski. Kanjon Ilomske. Ovdje. Pozdrav svima. Ovdje odnijelo, raznijelo put. Očito je ovdje raznijelo cijev. I tu. Uspjeli smo se ovdje, bez veze, ali eto.
E, ja sam danas piroman. Da li će to uhvat? Nije to Božo. Nije Božo, ali eto. Jo. O. Hladna, hladna. Eto, živjeli za dobrog početka. Ovakvim ambijentu. Živjeli. Zabranjen je pristup. Ali šta? Evo nas na mostu između Imljanskih stijena i Koričanskih stijena. A ovdje su Imljanske. A tamo su Koričanske. A ovo je kanjon. Imljanske rijeke. Vidimo kakav je taj kanjon. Imljanske rijeke. Još malo do auta spusti.